učenici 8. razreda, dobrodošli u video lekciju iz tehničke kulture, simboli i sheme u elektrotehnici. Ja sam Jasminka Gerin, učiteljica tehničke kulture i informatike. Sjetimo se i ponovimo što smo naučili o tehničkoj komunikaciji od 5. razreda u nastavnom predmetu tehnička kultura. Kako smo tehnički komunicirali? U 5. razredu naučili smo i crtali skicu i tehnički crtež. Crtali smo vrste tehničkih crteža. U 6. razredu smo crtali i komunicirali simbolima u graditeljstvu. U 7. razredu izrađivali smo radionički crtež predmeta koje smo htjeli izraditi. I tako smo naučili da se sporazumijevanje u bilo kojoj grani tehničkih djelatnosti temelji na korištenju grafičkih simbola. A tako i u elektrotehnici. U današnjoj video lekciji naučit ćemo kako tehnički komunicirati u elektrotehnici. Pri gradnji zgrade ovlašteni stručnjaci izrađuju elektrotehnički projekt zgrade koji uključuje i projekt električnih instalacija. Projekt se sastoji od tekstualnog i grafičkog dijela, a u grafičkom dijelu projekta, između ostalog, su i detaljne sheme električnih instalacija. Za prikaz elemenata električne instalacije rabe se elektrotehnički simboli. Simboli su dogovoreni grafički znakovi, a uporabu i način uporabe u području elektrotehnike propisuju hrvatske norme. Hrvatske norme su usklađene s europskim normama. Znači, mi ćemo komunicirati simbolima, izrađivati elektrotehničke sheme. Pogledajmo u tablici, se nalaze normirani simboli elemenata koji se najčešće koriste u elektrotehnici i kojima ćemo se koristiti za crtanje najjednostavnijih shema. Pogledajmo u simbol, su napisani opisi tog simbola. Pa imamo vodič, označavanje broja vodiča, izvor istosmjerne izmjenične struje, spoj vodiča, vodiči koji nisu spojeni, zaštitni vodič, automatski i rastalni osigurač, zvono, utičnica sa zaštitnim kontaktom, žarulja, razne prekidače, jednopolni, grupni, križni, izmjenični, simbol razvodne kutije i električnog brojila. Jeste li upoznali kojih simbol u elektrotehnici? Sjećate li se spajanja strujnog kruga u fizici? Ovdje imamo dva strujna kruga, jedan je otvoreni gdje je trošilo isključeno, drugi je zatvoreni strujni krug gdje je trošilo uključeno. Koji su dijelovi strujnog kruga? Imamo izvor, imamo električne vodiče, imamo sklopku i imamo trošilo. Ovdje je strujni krug, u ovoj drugoj slici je zatvoren i vidimo da nam tu je trošilo uključeno. Kada ste crtali shemu u bilježnicu, jeste li je crtali ovako? Naravno da niste. Koristili ste simbole i prikazivali fizikalnu shemu strujnog kruga.
I to bi ovako izgledalo. Znači, malo prije slike su napravljene kroz simbole. Imamo izvor istosmjerne struje, imamo sklopku, imamo žarulju. I sjetite se da smo te simbole vidjeli u onoj tablici normiranih simbola u elektrotehnici. Pomoću simbola u elektrotehnici crtaju se sheme električnih instalacija. Njima se prikazuje jedan strujni krug, kao malo prije ovaj, koji ste naučili i spajali u fizici, ili električna instalacija jedne prostorije ili jednog stana ili kuće. Elektrotehničke instalacije možemo prikazati kao shemu spajanja, i to je višepolna shema, ili elektrotehničku ili jednopolnu shemu. Napravimo sada jedan jednostavan strujni krug koji je sastavljen od elemenata koji se najčešće koriste u kućnim instalacijama. To je žarulja, prekidač, osigurač, spojni vodič, izvor električne energije. Pogledajmo sada u ovom strujnom krugu koji su to elementi. Znači, imamo fazni vodič koji se označava sa L i koji je crne boje. Potencijal prema zemlji iznosi 230 volti. Imamo nul vodič ili nulu koja se označava plavom bojom i na potencijalu je zemlje nula. Zaštitni vodič koji se označava s P i zelene je boje, zeleno-žute boje. Strujni krug štitimo od mogućih preopterećenja i struja kratkog spoja pomoću osigurača. Osigurač ugrađujemo u fazni vodič na početku strujnog kruga. Osigurač prekida strujni krug u slučaju bilo kakvog kvara. Prekidanjem strujnog kruga nijedan element ne smije ostati pod naponom. Kao malo prije što ste vidjeli onaj strujni krug koji ste spajali u fizici, niste crtali fizičku šemu, nego ste koristili simbole u elektrotehnici i pomoću nje ste izrađivali fizikalnu schemu strujnog kruga. Isto tako, ovaj strujni krug je prikazan nejasno. Da bi prikaz strujnog kruga bio jasniji, koristimo se tehničkim crtežima koje nazivamo schemama. Pogledajmo prvo kako izgleda shema spajanja. Shemom spajanja prikazan je isti strujni krug uz korištenje simbola u elektrotehnici iz prethodne tablice. I to je shema spajanja. U shemi spajanja ili višepolnoj shemi svaki se vodič prikazuje posebnom crtom. Razdvojeni su L fazni, 0 i P ili zaštitni vodič, a svaki element je prikazan svojim simbolom. I to je shema spajanja strujnog kruga. Još jednostavniji prikaz električnih instalacija u elektrotehnici je pomoću elektrotehničke jednopolne sheme koju vidimo na ovoj slici.
U jednopolnoj shemi dva ili više vodiča prikazuju se jednom crtom. Broj vodiča u strujnom krugu, odnosno svakom kraku strujnog kruga, prikazuje se crticama. Crtice na osiguraču označavaju broj strujnih krugova. Ako na osiguraču nema crtica, shema prikazuje jedan strujni krug, a simbolima se prikazuju svi elementi strujnog kruga. Učenici, zadatak za vas. Prema priloženoj elektrotehničkoj jednopolnoj shemi, u bilježnicu nacrtajte shemu spajanja i odgovorite na pitanja. Malo prije smo rekli da u jednopolnoj shemi dva ili više vodiča se prikazuju jednom crtom, a broj vodiča u strujnom krugu, odnosno u svakom kraku strujnog kruga, se prikazuje crticama. Crtice na osiguraču označavaju broj strujnih krugova. Pa odgovorite onda na prvo pitanje, koliko je strujnih krugova na ovoj slici. Što se nalazi u jednom strujnom krugu, a što se nalazi u drugom? Razmislite još što bi se dogodilo da se u jednom strujnom krugu dogodi kvar i osigurač prekine strujni krug. Da li bi u drugom strujnom krugu sve funkcioniralo normalno? Ako vam je shema ovog crteža teška, tražite pomoć od vašeg učitelja tehničke kulture. Na kraju dobro razmislite o današnjem zadatku i zabilježite svoje odgovore. Jesi li zadani zadatak u potpunosti razumio? Jesi li ga uspješno riješio? Što si novo naučio? I radeći na ovom zadatku, možeš li od toga nešto primijeniti u životu? Ako su odgovori ne, zamoli svog učitelja tehničke kulture za pomoć. A sada ponovimo. Zaustavite video lekciju i povežite simbole u elektrotehnici i njihove nazive na ovoj poveznici ili pomoću QR koda. Učenici 8. razreda, hvala na pozornosti. Vidimo se u nekoj novoj lekciji i želim vam sve dobro.